priča je stara ponešto, ali nikako da prestane. Imate tamo u Srbiji nekakav show za pjevanje, pjevaju cajke, turbo folk, imate pjevače, ugledne jeli, cajkače koji su kao mentori, onda oni njima nalaze skladatelje, tekstopise, oni izvode te stvari i onaj ko pobjedi zaradi paru i pri tome postane i mnogi od njih su postali ozbiljne cajkačke zvijezde ali jelte jedan je dečec odnosno njegovi roditelji optužili snežanu đuričić pevaljku tamo i mentoricu da je tražila pare da ga pogura da on iz ne znam polufinala uđe u finale i ovi su to dali u javnost ogorčeni a onda se pojavio neki kojeg zovu bosanac Valjda ga zovu zato što je plemeniti iz Sabečkog dvora, jeli, i ta je tek Bosanac zapaprio. On kaže, a šta umišljaju sebi ta djeca koja bleje u studiju? Oni misle da je to besplatno, oni bi, jel te, pjevali, bili zvijezde, a besplatno. I upravo o tome se radi. Naime, ovo je prostor, tu govorimo o prostoru bivše Jugoslavije, gdje su svi nekako se zacementirali u to da bi pjevali, plesali, glumili, slikali, a niko ne bi završio Harvard pa išao delat nešto ozbiljno na umjetnoj inteligenciji, u znanosti i tako dalje. Svi bi zapopevali. Ja sam imao prije nekih 30 godina slučaj neki prijatelji mojih staraca i tako dalje, pa čerkica, inače su iz provincije, jeli, o, će biti zvijezda, pa hoće biti zvijezda. Pa mene nazvali, a ja u ona doba bio sam mlad, ja nisam imao tada veze. Danas da su me nazvali, ja bi prvo pitao a koji je moj dio. A onda bi sredio, lijepo nekakvog menadžera, pa ti se ko pjevaj. Bili su spremni dati milijarde. Koliko god da bi taj eventualni menadžer rekao, oni su bili spremni dati da bi za popevačica bila zvijezda. Jeli? Nikad nije postala zvijezda, nikad ništa nije otpjevala, baš kao što i tisuće i tisuće njih danas u Hrvatskoj nešto pokušavaju pjevati, a da nitko nije zvijezda dvoje, troje njih uspjevaju i imaju čak i neku regionalnu vrijednost, dakle mogu se otklatiti u Beograd pa tamo pjevati, jel, ko što to radi Cetinski, Grašo i tako dalje, ali generalno Hrvatska nema nikakvu glazbenu scenu, sve je to trli brli, jad i bjeda, ali kažem... Samo da je pjevanja, da je plesanja, da je glumljenja, da je slikanja, a da nitko, nigdje, ništa ozbiljno ne radi i svi bi, jel te, bili džed setlije, svi bi se slikali po žutim medijima i to u krajnjoj liniji rade, jeli. Svaki dan iskoči neka nova, jel to ona što je tamo hodala polugola u Kataru, jel te, pa je non stop o njoj se pisalo. Ili je to ova što ima četir banke, ali glumicu Rička, kaže onaj pjevačica pjeva po svadbama, svaki dan objavljuje nekakve svoje photoshopane slike. Ili je to nekakva, kaže, od 18 godina koja se bavi fitnessom, pa i ona sva iz photoshopana ubacila još ponešto kila PVC-a i tako dalje. Dakle, to je trenutno hrvatska vrijednost, hrvatska stvarnost, a i vidite srpska stvarnost, jer očito se tamo još, puno veće pare vrte oko toga, jer te valjda cajkačke zvijezde imaju i rumunjsku, i bugarsku, i grčku i tako dalje, dakle to je cijeli jedan turbo folk pokret, pa se ipak može zaraditi ozbiljna para, pa zato mi to, zato korupcija, zato svađe, zato vrijeđanje, jeli, zato nekakav bosanac koji je malo trknut u glavu, pa jel, zato što je trknut kaže istinu. Nema džabe ni u stare babe, svaku slavu i svaki uspjeh treba dobro platiti.